Dobar večer, poštovane gledatelje. Ovo je treći dnevnik Hrvatske televizije. Današnji dan velike i povijesne hrvatske pobjede obilježen je hrvatskom zastavom na Kninskoj tvrđavi, simbolu opstojnosti hrvatskog naroda na ovim prostorima i velikim oduševljenjem čitavog naroda koji prati akcije i nezadrživo napredovanje naše vojske. Ono što svakako najviše zanima strane i domaće novinare jest kako se zove ova akcija koja je odmetnute krajinske Srbe pomela poput Oluje. Večeras je general bojnik Ivan Tolj otkrio i tu tajnu. Zove se upravo Oluja. Traje i dalje, a dosadašnju uspješnost Oluje večeras prvo u glavnom stožeru Hrvatske vojske, a zatim i sa Zagrebčanima, proslavio i hrvatski predsjednik i vrhovnik dr. Franjo Tuđman. Večeras je predsjednik Republike dr. Franjo Tuđman posjetio Ministarstvo obrane Republike Hrvatske. Tom prilikom prvi puta od početka akcije hrvatskih vojnih i redarstvenih snaga obratio se novinarima. To je već povijest, to već možda. Gospodine predsjedniče, jeste li iscrpljeni, kako se osjećate? Uvijek kad imam pred sobom zadaća, imam ih već podosta dugo, nikad nisam iscrpljen i dobro se osjećam. Sretni, dijelite vjerojatno sreću s cijelog hrvatskog naroda. Kao i svi hrvatski ljudi, normalni. Jeste li zadovoljni brzinom operacije koja je tekla brže prije nego svi očekivali? Jesam, kao što ste čuli, ako vi niste možda čuli. Nisu čuli. Ja sam svojim vojnim zapovjednicima, kad smo razmatrali to na posljednom sastanku, kad sam kazao i predviđao da će to ići i brže nego li što su oni sami planirali. Naše prosudbe su se ponovno pokazale ispravnima i što se tiče neprijatelja konkretno u tim okupiranim područjima i isto tako što se tiče međunarodne situacije. Mi smo polazili od toga da možemo poći u oslobađanje okupiranih područja, da nećemo time, kao što se i neki naši prijatelji u svijetu bojali, da ćemo time izazvati proširenje sukoba pa i u europskim i svjetskim razmjerima. No građani Hrvatske bezrezervno i jednodušno sa oduševljenjem prihvaćaju vaše sve odluke. Građani Hrvatske s oduševljenjem prihvaćaju, ali čujem veoma često od običnih ljudi, žena, pa i ne samo žena, negoli vjerojatno i nekih profesora koji kažu da, čestitaju, pozdravljaju takav uspjeh, ali zašto, trebalo je to i prije učiniti. Da se moglo prije učiniti, bili bismo učinili, ja? Ali se nije moglo prije učiniti i zbog političkih i međunarodnih i unutarnjih razloga, osobito zbog vojne snage. Trebalo je stvoriti vojsku da bude spremna da tako nešto učini i isto tako imati međunarodne okolnosti povoljne za to. Kao što znate, i sad su nam prijetili da ne smijemo poduzimati takvu operaciju. Još jedno kratko pitanje za vas kao vrhovnika. Već se sada govori o tome da će ova operacija ući u sve udžbenike po svojoj briljantnosti i kratkoći. Za 4 godine stvorili smo očito vojsku koja je respektabilna. Jesmo, jasno, i to je jedan od onih uspjeha koji je čitav narod koštao, jer smo morali, znači, izdvajati velika sredstva iz državnog proračuna, ali smo učinili nešto što je također zadivljujuće i što svijet nije očekivao. Ali se treba podsjetiti toga da je to opet učinio hrvatski čovjek pod vodstvom i da su vojni zaslanici, pa i oni diplomate koji se nešto razumiju u vojno umijeće, kad su gledali mimohod naše vojske na dan državnosti, na 5. obljetnicu, da su kazali da ta tehnika, makar ste bili pod embargom, tehnika se ipak može kupiti, ali se takvi ljudi ne mogu kupiti. I to je ono bitno, prema tome, taj hrvatski čovjek koji je doživio nacionalni preporod i koji je bio spreman da svoju slobodu utvrdi i da brani. To je nešto što je došlo do očitovanja i, molim, u vodstvu armije, u zapovjednicima, od najnižih pa do najviših. I malo smo imali propusta u tom pogledu, a razumije se da je pred nama zadaća da i nadalje izgrađujemo svoju obrambenu silu.
Potom je predsjednik u pratnji predsjednika vlade Nikice Valentića, potpredsjednika vlade i ministra vanjskih poslova Mate Granića i ministra obrane Gojka Šuška te drugih dužnosnika posjetio Trg bana Jelačića, gdje su ga dočekali oduševljeni građani Zagreba. Knin je bio i ostao hrvatski grad. To je najkraća moguća najava za veliku hrvatsku pobjedu. Ante Ivanković i Joško Martinović. Vrlika koju ste vidjeli i lijepu i slobodnu ostaje iza nas, a nama valja s hrvatskim vitezovima i to cestom preko po zlu čuvenih Civljana, gdje su upravo prije 5 godina četničke balvan glave započele balvan revoluciju. Dakako, trenutačno balvan revolucionari bježe šumama i gorama i traže zaklone iza balvana. Stižemo u Kijevo, a tamo, rekao bi hrvatski novinarski veteran, ludnica od radosti pobjednika. Ostvareni su snovi hrvatskih vitezova o hrvatskom Kijevu. Kijevo, rano i slavo Hrvatska. Prije 4 godine najveće hrvatsko naselje u nekadašnjoj općini Knin ostalo je bez Hrvata. Ali tada smo rekli privremeno i tako i vi. Danas hrvatska vojska u hrvatskom Kijevu, uskoro povratak i Hrvata Kijevljana na njihova rodna pradjedovska ognjišta. Dakako, u Kijevu je sve prije 4 godine razrušeno i spaljeno. Sve je zaraslo i zakorovilo se. Susrećemo i bojovnike iz Kijeva. Naravno, vesele se ostvarenju snova, raduju se povratku u svoje Kijevo. Sretan, presretan ulazak, pjesma, suze i tako. Uzbuđeno, uzbuđeno. Rasturili smo ih. Hvala lijepa, oni su svoje popušili. Mi hoćemo naprijed, mi vraćamo svoje i tako mora biti. To je vojska, prava ta vojska. Ide samo naprijed. I zadovoljni smo svi, bez žrtava. Krećemo iz Kijeva, treba proći Polaču, dojutro zloglasno četničko uporište. Idemo za tenkovima hrvatske vojske, zastajkujemo, jer treba se pripaziti četnika koji bježe kroz šumu, ali znaju u očajanju i pucati. Psihologija ranjenih zvijeri. Nailazimo na tek napušteni džip, hrvatski vojnici pažljivo se kreću, ustanovljuju da su ipak četnici imali više pouzdanja u vlastite nego u konjske snage jednog ovakvog vozila. Malo dalje topovi, kamioni, svega i svačega. Pobjegli, ostavili se, evo, ubili su mi brat. A vidite, mi smo došli, ne ubijamo, već opraštamo. Ali oslobađamo i ne zaboravljamo. To je ono najbitnije. Ulazimo i u Knin. Bože, pozdrav! Bože, daj! Pozdrav Sisku! Lepo glavi! Konavni ma, konavni ma! Oček, ajmo, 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 ajmo! Hrvatska se televizija javlja iz hrvatskog kraljevskog grada Knina. Dakako, zahvaljujući hrvatskoj vojsci, zahvaljujući odvažnim momcima, najboljim, najjačim, najjunačnijim na svijetu i njegovoj okolici. Ostvario se, dakle, san svakoga Hrvata, pa i vašeg reportera, kojem ćete oprostiti i uzbuđenost i pomalo zastajkivanja. Ipak, najvažnije je Hrvatska ponovo u Kninu, Knin ponovo u Hrvatskoj i zauvijek.
a u Kninu previše dokaza o rasulu i raspadu, o panici i bježaniji četničkih formacija, ali i obilje dokaza o konačnom kraju takozvane Srpske krajine. Velika Srbija im je sve manja i sve tanja. Sruši se Martićeva državica, ko kula, ne od karata, već od paučine. U Kninu i mnoštvo dokaza o jakosti i nepobjedivosti hrvatske vojske, o njeznoj profesionalnosti, civiliziranim postupcima pri zauzimanju i najjačeg neprijateljskog uporišta. Dakako, oni se znaju i veseliti, ali uvijek civilizirano i kao dobro odgojeni momci. Srcu je ipak najdraža, a oku najugodnija golema 20-metarska hrvatska zastava na Kninskoj tvrđavi. Na tvrđavi tvrdih hrvatskih nada da će nekadašnji hrvatski kraljevski grad nakon 4 godine okupacije vratiti se u sastav hrvatske države. Susrećemo i hrvatske vitezove iz legendarne 4. gardijske brigade hrvatske vojske, poznatije pod imenom 4. Splitska. Ovo je dan koji sam dugo čeka jer sam ovdje robija 91. godinu, 9. 10. 11. mjesec. Ovo mi je najsretniji dan u životu. Je li bilo teško? Nije. Ovo je najlakši teren do sada. Najslađi. Ovo je ono za pamćenje. Jedna čekano, da se čekalo 5 godina veliki. Odakle si reci? Iz Žrnovnice kraj Splita. Žena, ne samo što nam nema Ratka Mladića ovdje u Kninu, na današnji dan, žena je što nema Kelove, Igora i ekipe, a naćemo se u Drvaru, Banja Luci, Bihaću i tako. U Kninu i susret sa županom i podžupanom Splitsko-dalmatinskim, Krunom Peronjom i Dinkom Frakinijem. Svaka čast na osobnoj hrabrosti, jer oni su u Knin ušli u vrijeme čišćenja područja oko prometnica od četnika. Sjever i jug, konačno u obrani i uređenju države potpuno ujedinjen. Zato još jedan put čestitke svim našim postrojbama, redarstvenicima i hrvatskim vojnicima, ali nadasve i medijima koji su zajedno korak uz korak. Zastave na Kninskoj tvrđavi nije prošlo ni dva dana, no sve u stvari trajalo mjesecima. Druga priprema i analiza terena, uspjesi 4. i 7. gardijske brigade kod Glamoča i Grahova. Briljantna munjevita akcija oslobođenja Knina kruna je velikog opasnog i junačkog posla. Deseci kilometara ceste kroz oštri krš probijeni su za jednu noć. Od prvih današnjih projektila na srpske položaje do prvog vojnika u gradu nije prošlo ni 5 sati. Iznenadivši neprijatelja prodorom iz Bosne, zastrašivši ga jačinom i preciznošću udara, hrvatska je vojska potpuno slomila srpski otpor. Kamo poslije Knina? Dalje u oslobađanje naše zemlje. Isto tako, čekamo zapovedi našeg vrhovnog zapovjednika doktora Franje Tuđmana. Hvala najljepše, gospodine. Zahvaljujemo. Pred zdanjem drevne tvrđave pod prozorima sobe u kojoj je do jučer sjedio zločinac Martić, traje veliko vojničko veselje. Ovo je nešto najviše što čovjek mora doživjeti u svom životu, makar tako ja mislim. A sigurno i ovi oko mene ovdje su borci moji. I sad, kad smo ovo napravili, šta znam, osjećam se sretan i zadovoljan. I mislim da su ispunjeni svi moji snovi kad sam krenuo 91. u rat. Pa iskreno rečeno, prije godinu dana se nisam nadao, ali u zadnjih par mjeseci sve je bilo jasno. Pa ovo je fenomen, ovo je trenutak koji smo mi kao hrvatski vojnici prvi čekali, ja vjerujem i cijela Hrvatska, i ovo mi je drago.